Nisam ja najavio tvrdu kapitulaciju. Nisam ja Gotovinu proglasio Udbašem. On je proglasio. Zašto me to pitao? Ja ovo nisam započeo. Doslovno nisam započeo. Dakle, nisam se ja nikom prijetio kad sam postao predsjednik. Prijetio sam meni. A ovo nije prvi puta da nismo zajedno. To je zbog započeo. Prošle godine je obočeno. Sjećate se toga prošle godine? Isto je pobjegao. Nisam pobjegao. Bolje društvo nego što je on, ali izgleda jadno u situaciji u kojoj je zemlja u cijela Evropa u stvari na raskršu. Nije normalno vrijeme. Vrijeme je nenormalno, dakle, na rubu smo većeg svjetskog svijeta.